Manjak mikronutrijenata, tjelesne aktivnosti i stres jedni su od čimbenika koji utječu na slabljenje imunološkog sustava. Jačanje imuniteta izraz je s kojim se često susrećemo u svakodnevnom životu. No kako ga postići, vidjet ćemo u sljedećim minutama. U većini slučajeva sam zdrava tijekom godine, ali kad mi pada imunitet, osjetim umor, iscrpljenost i to svakodnevnu. I po tome znam da je vrijeme za napraviti nešto s organizmom. Kada mi se pojave znakovi slabijeg imuniteta, isto pokušavam riješiti odlaskom na friški zrak, unosom što više tekućine, koristim što više citrusa, grepa, naranđe, limuna, zdrava prehrana, mada ta zdrava prehrana je svakodnevno uključena u moj meni, od puno zelenog, ribe, voća, povrća. Pokušavam definitivno što više izbjegavati stres, tako da se opuštam u igri sa svojim djetetom. Optimalan unos vitamina i minerala, esencijalnih aminokiselina i nezasićenih masnih kiselina neophodan je za pravilan rad imunološkog sustava. Često ih ne unosimo dovoljno hranom, pa su u tom slučaju od pomoći dodaci prehrani. Oni će vam pružiti zaštitu. Pobrinite se da sadrže matičnu mliječ, posebice ukoliko se nalazite u stresnim životnim situacijama. Ta moćna prirodna tvar će povećati ukupnu razinu energije u tijelu, izdržljivost i snagu te vitalnost organizma. Ojačajte svoj imunitet na vrijeme kako bi izbjegli odlaske liječniku i prestali biti meta raznih virusa i oboljenja. Samo zdravi možete uvijek biti tu za svoju djecu i nastaviti uživati u zajedničkim proljetnim aktivnostima.